ima ova ruka. Znači, s ovoga kontroliraš da ti ne biži, a s ovo ideš ovdje na... Ne triba se vata balon, ne triba se vata profila tu. Biceps je najdeblji dio ruke. I njega se vata prvo, jer je najlakše. Neće ti pobići. Ideš li ovdje, da, pobić vamo, pa ti zabije to. Znači, to je, guraš ga, vijak, hop, udaraš tu. Druga je šrauba, isto čekaj. Kontroliraš ga, daš mu da ide nigdje, još mu daš, na znanja da može pucat šraubu. Ostaviš ga namjerno malo. Isto je opet tu, idemo šrauba, hop. Znači, vataš ga ima tu ovdje. Neka pucam. Znači, namjerno mu, kad si bek, koji puka vidiš, namjerno mu daj samo na šraubu puca. Onda si siguran može samo ovo gledati. Koji puka strane tu i pušta ga da puca samo šraubu. Hop, ubicaj ga. Lijeva ruka je tu, uvijek na njeg. Uvijek ga vučeš prema sebi. Šta bliže tebi to bolje. Idemo sad.